Ekscesa netolerancije dogodio se u četvrtak noću ispred zagrebačkog kluba Đuro. Žrtve, 3 djevojke i muškarac transvestit. Jedan došao iza leđa prema meni, pita me koliko sati i već me počeo udarati sa bocom u glavu, u lice tačno. Vratimo se nekoliko sati. Napadu je prethodila uspješna zabavna večer u organizaciji Ide Prester. Zagreb kao jedan, ako hoće biti jedan grad, kako stalno priča da želi biti, metropola se to zove, onda bi trebao imati svakakvi sadržaj. Nisam previše optimistična, ali šta, imamo jeftine letove za London, Berlin, ako nam dosadi, ako želimo nešto novo drugčije, uvijek se možemo tamo malo prošetati, promuvati, doživjeti malo svijeta. Njezin pesimizam, bar za događaje u Đuri tu večer, pokazao se pogrešnim. Više od 1000 ljudi gledalo je nastup grupe Monofonik i djevojke iz Lozbora. To je baš lijepo u ovom zboru što stvarno nije bitno kako si seksualne orijentacije, ni ko si, ni šta si, nego stvarno da želiš pjevati i da ti ne smeta ako je neko drugčiji. S nestrpljenjem su se očekivale i gošći iz Austrije, Menstruation Monsters, trio koji čine 2 ženske članice i transvestit Angel, podrijetlom Hrvat. So I always try to be like the TLC girls or stuff like that, because it's also a homage on the general commercial girl groups, and that's why the choreography and the costumes is very important. Evo, jedan od zanimljivih detalja je što je Angel, evo ova djevojka koju ste intervjuirali, odlučila se doseliti ovdje i to u ako to prođe, onda će sve drugo proći. A znam da je to tu sve skriveno u Hrvatskoj i želim to malo razmijeniti, probuditi. Plesalo se i pjevalo do sitnih noćnih sati. Angel i ostale djevojke bile su oduševljene tolerancijom hrvatske publike. Bojiš li se ponekada? Ne. A onda, pri izlasku iz kluba, dogodio se susret s balkanskom stvarnošću. Idin pesimizam o homofobiji sad se pokazao točnim. Ničim izazvan je napao muškarca na način da ga je udario staklenom bocom u predjelu glave, čini mi se u predjelu oka. Djevojke su počele dozivati u pomoć, nakon čega je muškarac napao i njih. Cipelarenje i šamaranje trajalo je 10 minuta. Angel je završila u traumatološkoj klinici, a policajci su napravili zapisnik uz komentar: pa znate gdje živite, zašto niste organizirali pratnju iz kluba? Sve me boli, u šoku sam, svi smo u šoku i ne znam što da kažem više. Hrabri su muškarčine naravno pobjegli. Dokazivali su svoju muškost šamarajući transvestita, ali i žene, čisto da se vidi tko je i što je muško ovdje kod nas. Postoje puno veći problemi, siromaštvo, glad, socijalna nezainteresiranost i sad se baviti seksualnim izborom nekih ljudi. Seksualni izbor drugih čini se u Hrvatskoj kao najveći problem. S njim se susreće i Ida u pokušaju da na zagrebački Gay Pride dovede kolege glazbenike. I tako sam krenula nazivati malo bendove okolo, jer ti meni vjeruješ da je 90% bendova i to alternativnih bendova odbilo. Političari nas guraju u Europu, a i nama se, da budemo iskreni, sviđa što ćemo se uzdignuti više od istočnih susjeda. Ako je već tako i volimo se uspoređivati sa Zapadom, prag tolerancije kod većine u Hrvatskoj treba biti puno viši. Uzalud nam sva usklađivanja zakona i propisa ako će bagra dijeliti pravdu po ulici. Tvoj dolazak u Hrvatsku, življenje u Hrvatskoj, da ili ne? Da. Ne želim se skrivati, to sam odlučila. Možda se ipak hrabrost i odvažnost na kraju pokažu jačim od šake. Protiv toga sam da se bilo koga napada, ne, pa pogotovo zbog seksualnih sklonosti, mislim to mi je malo seljački.